malo misle na toplo dobrodošlost. To obično se kaže kao fraza, ali vjerujte mi, za toga stoji punoće značenje te riječi i ministarstvo. Vama lično je ministarstvo vanjskih poslova i vrhu Hrvatske države sa kojim će imati čast da se sretnemo u institucijama. Grad Crna Gora nastavlja da vodi svoje nove bitke ka Europskoj uniji, ispunjavaju standarda, ali nažalost vezana i nezavršenim izazovima iz prošlosti. To što ste vi, ministre, rekli da počne sa onim što se završi. Mnogo toga u odnosima i u politici leži na pravdi i velikim djelima. Upravo to što ćemo danas raditi na visu je primjer na čemu treba se gradi moderna Crna Gora. Na primjer, admirala Barovića treba se gradi Atlantska Crna Gora. Bilo je i ranije takvih primjera u crnogorskoj istoriji, ali je bio prvi rat u kojem je bilo hrabrije uzeti pušku u Crnoj Gori nego uzeti pušku u Crnoj Gori. Ovo je bio prvi rat na sramotu crnogorskog oružja i takvi primjeri koje je dao Geman Barović, dajući život da bi čuo čast Crne Gore, ne samo svoju ličnost, ono na čemu treba graditi Europsku i Atlantsku Crnu Goru, i taj primjer je mnogo više od pojedinca, taj primjer je očuvanje starog modesta, čast čovjeku i narodu Crnoj Gori, ali i izgradnja modernog društva gdje je Hrvatska u ovom mileniju bila uvijek najtreći i najsigurniji put Crne Gore na Europi i Atlantskim integracijama. I tu je naša zahvalnost velika, kao zemlja koja je teško povratila svoju nezavisnost, iako je najduže baštinila među jugoslovenskim narodima, u Hrvatskoj ima siguran put i podršku u svakoj fazi naših europskih integracija, ali mnogo više od toga želimo da promijenimo u svim oblicima našu saradnju. Insistirao sam, imao sam privilegiju da drugo obavljajuću pomoću predsjednika Skupštine Crne Gore 2004. posjećuje Hrvatsku, da te veze u ekonomskoj, kulturnoj i obrazovnoj sferi budu još jače. Brana rata se diže u dušama ljudi, u obrazovanju, u razumijevanju. Nemjerljiva je kulturna veza i kulturna baština koju povezuju Crnu Goru i Hrvatsku. Boka kao dostignuće kulture, hrvatske kulture, crnogorske kulture, zajedništva mora postati i mnogo više od toga, osim baštine, mora postati živući element razvoja naše dvije zajednice, naše dvije države i na tome graditi zajednički iskorak i u ekonomiji, ne samo u kulturi. Uvjeren sam da Crna Gora, pored izazova koji se trenutno nalazi, ima snage kao što je to uspjela i 2006. da svoj odbrani svoj zapadni put, da ostane pouzdana saveznicom u NATO-u i da kao što sada radi na sastnci vanjskih poslova i uvjeren sam i ostatak većinski Crne Gore bude na pravoj strani istorije. Biti uz Ukrajinu, sada je biti na pravoj strani istorije. I to je linija koju možemo osjetiti da se ponovo povlače Balkanu, ali je to vrijeme isto. Nezavršene ili prikrivene stvari iz agresija iz početka 90-ih ponovo se pojavljuju na sceni, ne manje opasne, ne manje nasilne, moguće samo više prikrivene. Crna Gora je sam jedan moment u tome koji je trenutno u fokusu, ali u cjelini stabilna snaga Hrvatska je garant sigurnosti za ostatak Balkana i ova moja posjeta je u svrhu toga da vanjska politika Hrvatske koja ima snažnu riječ u EU u NATO-u pomogne boljim razumijevanju čitava regiona, a da Hrvatska shodno svom autoritetu, snazi i znanju pomogne da Balkan lakše prođe krize zove koji se zove nestabilnost, rat u Europi i kriza, ekonomska kriza, socijalna koja je Balkanom i dalje neumitno trese pod progresivne političke snage, a daje šansu procesima čije smo zlovince vidjeli u početku 90. Ali očekujem da niko ko ima i gran nadu za svoju početku odnosnost na pregledu sa edukacijim promjenicima i gran nadu za početku odnosnost. Naravno, možete povjeti svake odnosu u politici, ali dobro je poznato, a stalo i stedi partneri, sjednički država se ovo jasni, recimo predstavnik zapadne banka, kako mi je bez povara, stalo je jednostavno jasni koje snage,
koji su direktni eksponenti ruske politike, ali da se od tome izvedu nekoliko srpskog sveta, inače da posjeti srpski svet i ruski mir su isto riječi. Isto je se tako. Znači, ruski svet i srpski svet. Ne mogu napraviti vladu, da ta vlada ne bude faktički, a onda je vjerojatno još normalno poradno sa sankcijama i time dodatno vratiti sa njim borbom na prošlost. Ona to radi već dvije godine, tako razno za tehničko vladu sa Spanije, odnosno za vanjsku vladu se pokušala da vratimo na Europsku komisiju Crnu Goru, međutim, ugovorni koji je otvorio sam Hrvatsku, da bi temelje građanske Crne Gore, ustavne temelje Crne Gore, smo ustavni očekuje, malo komisiju za formiranje tehničke vlade, koje bi pripremila brze izbore, i svakako izbore u tom kraćem roku građane Crne Gore. Osvoje dvije godine nazadovanja, zaostajanja i gubitka kompasa, što mi je ovaj četvrk od leđe nedavno Crne Gore i drugo europski kompas, vratili Crnu Goru svojim glasovima na ono što se sasvim sigurno puni, europski i već sigurno pouzdani savezničkih partnera.